Mitrović je voleo ludo, ali je na kraju završio sa Milicom. Bila je fatalna žena koja je osvojila vlasnika televizije Pink. Željko Mitrović je već dugi niz godina u skladnom braku sa Milicom sa kojom je dobio dve čerke, a poznato je da je prije nje bio zaljubljen i oženjen pevačicom Sonjom Mitrović Hani. Sonja je bila jedna od popularnijih pevačica 90-ih godina, a svi je pamte po velikom hitu Jeep, Jeep, ali i pesmama Otkini, bebe, Kocka šećera i mnogim drugim. Iako je izgradila pevačku karijeru, Sonja se naglo povukla sa scene i danas se redko pojavljuje u javnosti. Bila je u braku sa vlasnikom televizije Pink, sa kojim je dobila dvoje dece, čerku Sandru i sina Aleksandra. Poznato je i da su bivši supružnici u odličnim odnosima, a i da se pevačica i Mitrovićeva sadašnja supruga milica fenomenalno slažu. Pevačica je o karijeri i porodici svojevremeno govorila za medije. Dok sam pevala, nikada nisam odlazila na turneje koje su trajale po mjesec dana i trudila sam se da u svakom trenutku budem posvećena deci i da od kuće ne odsustvujem duže od tri dana. Istina, u odgajanju svojih mališana imala sam nesebičnu pomoć Željkove i moje porodice, koje su bile i uvek su tu kada je potrebno. Podrška porodice jeste nešto najosnovnije i oduvek sam mrzela izraz samohrana majka, govorila je tada. Sonja Mitrović Hani se danas bavi produkcijom i aranžiranjem i sarađuje sa poznatim pjevačima.